Poštovani gledatelji, dobar vam dan i sretna vam nova godina. Dobrodošli u emisiju Pravo pitanje. Preimenovanje Trga maršala Tita u Trg Republike Hrvatske, vraćanje biste Ive Lole Ribara, uredba o gospodarenju otpadom, uvođenje naplate parkiranja po cijelom Zagrebu, rekonstrukcija Sljemenske žičare i pitanje uređenja rotora na Remetincu. Samo su neke od tema o kojima se raspravljalo unazad pola godine. U našem kratkom pregledu pogledajte zato neke od priča koje su obilježile posljednjih 6 mjeseci 2017. godine. Za neke zločinac, za druge veliki državnik. Mišljenja oko Josipa Broza Tita vrlo su podijeljena. Isto i s imenom trga koji nosi njegovo ime. Temu promjene imena Trga maršala Tita u Kazališni trg krajem prošle godine pokrenuo je zagrebački HDZ. No iako su tvrdili da za ideju imaju podršku zagrebačkog gradonačelnika, na kraju se ispostavilo da tako baš i nije, a njihova inicijativa nije dobila podršku u skupštini. Tada je zagrebački gradonačelnik rekao da će o ovom pitanju odlučivati Zagrepčani, a prijedlog referenduma planira predložiti i skupštini. Svatko ko zagovara da mijenjamo to u skupštini razmišlja Titovom glavom, a ja Titovom glavom ne razmišljam. Ja želim razmišljati glavom mojih sugrađana. Nikada ih niko nije pitao, a uvijek se u njihovo ime odlučivalo. Negdje drugdje i u ime nekih drugih. Tako bi ja molio one koji to zagovaraju u skupštini da se kane razmišljanja Josipa Broza Tita ili maršala Tita još gore. Promjena imena trga jedan je od uvjeta koaliranja s Bandićem u skupštini Brune Esih, čija je lista osvojila čak 5 zastupničkih mjesta na lokalnim izborima. Također, Bandić mora razmišljati o raspoloženju u HDZ-u, na čijih će 7 ruku također morati računati ako želi imati većinu u skupštini. Oni su to morali puno prije tražiti, ne sve od Bandića, nego prvenstveno od vlade koja je kriva da se to može ovako nešto dešavati. Oko teme koja je postala politička, umjesto da se njome bave povjesničari, građani su vrlo podijeljeni. Neki tako smatraju da trg nikada nije niti trebao biti nazvan imenom maršala Tita, drugi pak smatraju da on mora imati svoje mjesto u glavnom gradu. Neka ostane, on je povijesna ličnost, kao što su svi povijesni ličnosti, ne bi mijenjao uopće. Apsolutno protiv. Zašto? Pa zato je li to... To je ipak, ne znam, čovjek kojeg treba obilježiti. Uzeš u obzir kakvu povijest ima Tito kao persona, kao osoba, što je sve učinio, na koji način, smatram da bi trebalo, pogotovo iz glavnog grada Republike Hrvatske, maknuti tako ime. Da nije smio nikad ni imati ime to, taj trg. Prvo, to je kazališni trg odavno bio, a drugo, zločinac takav kao što je Tito, sa toliko pobijenih ljudi po njegovoj zapovjedi, da on ima trg. Sramota je to Hrvatska jako velika, a pogotovo onih koji su upravljali Zagrebom. Mislim da ne bi trebalo mijenjati u drugo ime, da ostane tako kako je. Ne treba doći do promjene imena zbog toga što je Josip Broz Tito povijesna ličnost sa velikim zaslugama i veliki antifašista koji obilježuje jedno veliko razdoblje u Hrvatskoj i da je on zaslužio imati svoje mjesto u Zagrebu. Većina se građana ipak ne slaže da bi referendum bio najbolji način donošenja odluke o ovom pitanju. To je sloboda demokracije, da svatko izražava svoje mišljenje, političke stranke isto tako da iskazuju svoje opcije i nek se izađe referendum pa ne građani kažu što misle. Inače, pluralizam u politici je poželjan. Ne treba referendum. Smatram da je referendum najpošteniji demokratski način da građani odaberu i izjasne se što žele. Kakav referendum? Pa zato postoji gradonačelnik. Uvjetovati referendum, to je meni smiješna stvar. Niko nije referendumom dao to ime. To ime nije došlo referendumom građana Zagreba. Nikad ih niko nije pitao, a sad ćemo pitati kao da se pokrijemo prema onima koji su antihrvatski raspoloženi. Za one koji promjenu imena trga žele, svako drugo ime dobrodošlo je. Ima jako puno hrvatskih branitelja, puno povijesnih ličnosti koji su mnogo učinili za Republiku Hrvatsku, za njeno osnivanje, tako rečeno. Pa vjerujem da neće biti problem naći u bogatoj povijesti Hrvata jedno ime koje bi bilo adekvatno za zamijeniti dotičnog. Ja bih vratio na kazališni trg. Mislim, nema razloga da jedno tako lijepo ime i koje ima smisla, mislim, se ne vrati na tako ime. S
Svoj komentar na ovu temu dale su i Makedonke koje su posjetile Zagreb. Svaka ličnost iz istorije treba se dati prostora u vremenu. I Napoleon nije bio neki karakterni lik za Francuze, pa je ostalo da se koristi to ime. Vi ste iz Makedonije, rekli ste i tamo imate ulice i trgove nazvane imenom maršala Tita. Ulice, gimnazija, nađe se u svakom gradu po nešto. Vode li se tamo političke debate o tome, trebali se promijeniti? Ranije se to ponekad ispričalo, međutim sad ne. Svoju fazu rasprave oko Tita Makedonija je, čini se, prošla. U Hrvatskoj će se ona očigledno još uvijek voditi. Tako, s jedne strane imamo inicijative poput one Krug za trg, koja se zalaže za promjenu imena trga, i onu Trg je naš, koja će čak prosvjedom na dan antifašističke borbe izreći svoj stav da je Trg maršala Tita jedan od posljednjih simbola pobjede nad nacizmom. Zagrebački gradonačelnik oko ovog pitanja ne izjašnjava se, a upravo će ono biti možda i prvo koje će pokazati ima li Bandić podršku u gradskoj skupštini ili nema. Otpor gradnji spalionice u Resniku nastavlja se. Članovi udruge Uzor upozoravaju da posljednje izmjene GUP-a predmnijevaju stvaranje uvjeta za dobivanje lokacijske i građevinske dozvole, iako plan gospodarenja otpadom još nije usvojen. Generalni urbanistički plan i ove izmjene predviđaju i određene izmjene u postupku, odnosno u pitanjima vezanim za gospodarenje otpadom, iako znamo da grad Zagreb nema plan gospodarenja otpadom. Naime, priča je malo složenija. Stari plan gospodarenja otpadom se ugrađuje u prostorni plan koji predviđa izgradnju spalionice na vodozaštitnom području, i na sjednici je u iduće skupštine, kao što smo čuli, usklađenjem koje on provodi, se provodi taj stari plan, a generalni urbanistički plan mora biti u suglasju sa prostornim planom. Na taj način će se lokacija spalionice bez plana gospodarenja otpadom unijeti u dokumentaciju prostorno-planskog planiranja, na koji način će se omogućiti ishođenje određenih dokumenata prostornog uređenja koji mogu poslužiti bez plana gospodarenja ishođenju lokacijske i građevinske dozvole za centar sa spalionicom. Gradnja spalionice vezuje se u sustav postojećeg pročistača gradskih otpadnih voda, te gotovo pola milijuna tona mulja koji se u posljednjih 16 godina skladišti. Nedostatak spalionice je i velika emisija štetnog plina, te činjenica da ona isključuje sustavno prikupljanje razvrstanog otpada. To će sve pasti na trošak i teret grada Zagreba, jer znamo da Europa iz fondova neće financirati izgradnje spalionica ni termičke obrade, kao što se to voli reći, otpada, bez da su ispunjeni svi uvjeti iz hijerarhije gospodarenja otpadom, koji prethodno uključuje, znači, prevenciju, odnosno odvojeno prikupljanje i recikliranje. Znači, sav taj trošak će podmiriti komercijalne banke, odnosno građani grada Zagreba. Zbog toga mi ne prihvaćamo niti izmjene ovog GUP-a, niti prostornog plana, i dalje ćemo nastojati da se konačno uvede red u gospodarenju prostorom i otpadom u gradu Zagrebu, jer građani grada Zagreba to doista zaslužuju i žele odvojeno prikupljati i odvajati i kontrolirati svoje troškove na taj način. Da grad doista ne odustaje od gradnje centra za gospodarenje otpadom u Resniku, ljetos je objavio gradonačelnik. Nama je sada na jesen donesti što prije plan za gospodarenje otpadom. Čekali smo to da se donese u 12. mjesecu prošle godine. Državna razina, oni trebaju još donesti poprate akte, i mi do konca godine bi trebali donesti naš plan za gospodarenje otpadom i onda štartati sa Resnikom. Tamo prije svega će biti mehaničko-biološka obrada, recikliranje, jer to je preduvjet konačnog rješenja otpada. Oni vrtalj otpada koji ostane 20 ili 25% ćemo zajedno sa resornim ministarstvom vidjeti gdje ćemo s tim. Šta ćemo raditi? Niko ne predicira, niko ne zna koja će tehnologija još biti upotrebljena. Ja se zalažem da to radimo zajedno sa okružjem grada Zagreba, da grad Zagreb to sam ne radi, nego da obuhvati cijeli prsten, cijelu regiju. Na pitanje hoće li se u Resniku ipak graditi spalionica, gradonačelnik nije dao izravan odgovor. Neko sam, nemojte oko toga ništa govoriti. Koja će tehnologija konačnici biti za ovih vrtalj ostatka otpada? To će biti kompromis struke, javnosti, odnosno građana, i želje
i želje gradske uprave, odnosno resornog ministarstva da to riješi. Bez obzira kakva će odluka gradskih čelnika u konačnici biti, brojne studije potvrđuju izrazitu štetnost spalionica po zdravlje ljudi i okoliš. Kako će završiti priča oko gradnje spalionice, ostaje vidjeti. U punom parku prilaza Baruna Filipovića ponovno je postavljena bista Ive Lole Ribara. Milan Bandić je ovom prigodom poručio da svi spomenici iz bliže i dalje prošlosti govore o hrvatskoj povijesti i da je njihovo očuvanje stvar civilizacijske odgovornosti. Ovdje smo danas, otvaramo, ponovo vraćamo Ivu Lolu Ribara na mjesto koje je, ponovit ću, najveći istinski heroji u svakom ratu leže ispod zemlje. Ivo Lola Ribar je jedan od najvećih heroja drugog svjetskog hrvatskog antifašističkog rata. Da nije bilo drugog svjetskog antifašističkog rata, mi Hrvatsku ne bi mogli imati danas. Pozdravljam ovu inicijativu gradonačelnika. On je spomenuo i da će vratiti ploču Ive Lole Ribara na njegovu kuću, na njegovu rodnu kuću. To također pozdravljam, ali moram reći da bilo koja ploča i bilo koliko bista ipak ne mogu nadoknaditi gubitak Trga maršala Tita. Većina u gradskoj skupštini ne želi prihvatiti u proceduru odbora za imenovanje koje predvode gospodin Hasanbegović. Moju inicijativu koja je pokrenuta i prije nego što je promijenjen Trg maršala Tita, da bi ova ulica ovdje dobila ponovno ime Ive Lole Ribara. Dakle, konkretno ignoriraju puštanje u proceduru te inicijative, kao i inicijative da grad ponovno na određen kvalitetan način honorira antifašizam, time što će dobiti i ulicu Oslobođenja, odnosno ulicu 8. svibnja 1945. tamo gdje je ona i bila. I ja bih molio, kod drago Boga, sve koji žele ovoj Hrvatskoj dobro, da tu svjetlu stranu antifašističkog pokreta od 1941. do 1945. čuvamo. A one zločine koje su učinjene pod petokrakom od 45. do 90. i finale te urušavanja petokrake je bilo na onom zadnjoj koloni u Vukovaru gdje Šljivančanin šuta ljude sa petokrakom na glavi. E, to je isto petokraka. Ali ovi 41. do 45. nemojmo brka pojmove. To je doprinos glavni bio Josipa Broza i Tita i Komunističke partije na pobjede antifašističke koalicije. Svi znamo da kroz ulice mi honoriramo određene događaje, određene osobe, da time komuniciramo s građanima, stvaramo određenu hijerarhijsku vrijednost, upućujemo na nešto što nam je važno. Nećemo dozvoliti, dakle, da se dalje mijenjaju ulice u ovom gradu, da se manipulira sa svjesnošću građana, da se mijenja identitet ovoga grada i ove države. Moramo se baviti i ovime, zato što je došlo do ugroze, dakle, osnovnih i poznatih vrijednosti, kao što je, na primjer, antifašizam. Dok se na zapadnom kraju grada postavljala bista Ive Lole Ribara, u staroj gradskoj vijećnici održala se druga sjednica odbora za imenovanje naselja, ulica i trgova, na kojoj je Zlatko Hasanbegović dao svoj komentar o ovom događaju koji se odvija u parku Baruna Filipovića. Kao što vam je poznato o slučaju Ive Lole Ribara, ova gradska skupština nije raspravljala. Mogu vam samo iznijeti svoje osobno mišljenje iz uvida u dokumentaciju kako je došlo uopće do premještanja te biste u Hrvatski povijesni muzej sukladno proceduri o čemu su odlučivala nadležna gradska tijela 1996. godine, da je u ovom slučaju riječ o uzurpatorskom, nasilničkom, samovoljnom postupanju gradonačelnika grada Zagreba. Osim biste, uredit će se i spomen ploča u Žerjavićevoj 4 u kojoj se rodio Ivo Lola Ribar. Ploča je stajala do 1990. godine, nakon čega je izbrisana.
250 milijuna kuna godišnje, odnosno 400 tisuća kuna dnevno. Toliki su gubici koje Zagreb bilježi zbog starih cjevovoda, pa 49% vode za piće otiče. Prosječna starost cjevovoda je preko 30 godina, a neki dijelovi grada imaju cjevovode stare više od 100 godina, kod kojih je izražena prisutnost više vrsta materijala koji ne odgovaraju modernim tehničkim zahtjevima. Ukoliko se bude ulagalo, i to dostatno sredstava za koje za sada nemamo podatke, tek 2023. godine ćemo doći na europski prosjek, što je između 15 i 20%. Drugi problem su vodospremnici. Vodospremnici trenutno imaju kapacitet 39% dnevne potrošnje, te time ne zadovoljavaju sigurnosne standarde, a što je propisano na 50% dnevnih potreba. Ovaj problem povlači drugi, i to onaj s tlakom. Naime, zbog povećanog tlaka u sustavu dolazi do dvostruko veće potrošnje električne energije, te opterećenja sustava. Gradonačelnik Zagreba svjestan je svih problema, pa i onog da neki građani još uvijek nemaju riješenu odgovarajuću komunalnu infrastrukturu. Usredotočeno smo na 0,74% oni koji nemaju vode i 4,75% koji nemaju odvodnje. I ove podatke sve koje ste iznijeli stoje. Zbog gubitka energije, vode i struje ugrožena je sigurnost, ali i kvaliteta života građana. Unatoč gubicima koje pokazuju brojke, Bandić je rekao kako do poskupljenja vode u Zagrebu neće doći. Uredba o gospodarenju otpadom stupila je na snagu već 1. studenog. Gradonačelnik Zagreba istaknuo je kako će se primjenjivati od veljače 2018. godine, a do tada je najavljeno da će prikupiti sve kante koje trebaju. Da, danas stupa na snagu, ali primjena je, grejs period je 3 mjeseca, 1. veljače iduće godine. Do tada ćemo mi sve nabaviti, kante koje treba, infrastrukturu, ekološku, i bit ćemo prvi u Hrvatskoj kao inače. Hoće li ispred svake zgrade i kuće biti postavljena 3 odvojena spremnika za razvoj? Rekao sam da ćemo nabaviti dovoljno infrastrukture ekološke i odgovorio sam na vaše pitanje. Do prvog drugog. Sve ćete znati, neće se ništa posebno mijenjati, građani neće ništa više platiti, mogu samo manje, a sve ostalo ćete čuti i u studenom, i u prosincu, i u siječnju, jer je to prioritet svih prioriteta kad je grad Zagreb u pitanju. Gradonačelnik je napomenuo kako im je u cilju da građani budu zadovoljni. Mi ćemo napraviti sve da građani to ne košta više nego što i sada košta, i sve ćemo na tom tragu učiniti. A što konkretno? Vidjet ćete, pričekajte, rekao sam. Danas je dan mrtvi, ja sam vam sve rekao što će biti do prvog drugog, a sve ostalo ćete tijekom vremena svaki mjesec biti izvještavani, i građani i vi iz medija. Uredba o gospodarenju komunalnim otpadom Vlada je usvojila na sjednici koja je održana 25. svibnja ove godine. Svi gradovi u Republici Hrvatskoj bi trebali nabaviti dodatne kante za otpad. Zasigurno će se i u Zagrebu nabaviti sve potrebne kante, te građani neće imati razloga za dodatnu brigu. Informacija kako se mijenjaju kriteriji dodjele stanova u Podbrežju ovih je dana uzburkala javnost, kako znanstvenih novaka kojima su ovi stanovi prvenstveno namijenjeni, tako i nekih gradskih zastupnika koji su u svojim medijskim istupima kritizirali promjenu kriterija dodjele stanova. Iz gradske uprave sve demantiraju. Vidjeli ste da se u novinama pojavilo svašta, da je to za zaposlenike gradskih institucija. I meni je žao da novinari kad pitaju naše zastupnike, zašto ne pitaju nekoga od predlagatelja, jer mi imamo dokumente s kojima možemo to potkrijepiti, a ovi zastupnici kad pričaju, njima valjda ne treba ništa da potkrijepe to što govore, nego takav naslov izađe, i onda se malo javnost uzbunila. Znanstveni novaci koji su se javili su zabrinuti, pitaju da li mi uopće ostvarujemo pravo, šta će sad biti sa našom listom i tako dalje. Mislim da nam to ne treba. Svatko onaj ko hoće da sazna pravu istinu, odnosno pravo stanje stvari, da pročita odluku koju smo mi predložili, vidio bi da mi ne eliminiramo znanstvene novake, da pače. Znanstveni novaci ostaju u našem fokusu i za njih se i dalje subvencionira 2% kamate na kredite. Svi oni koji žele i koji mogu, koji su kreditno sposobni, za njih je poziv otvoren i oni trebaju da se jave. Rok za prijavu produžuje se do 31. prosinca ove godine. Iz grada također ističu činjenicu kako nema imamo veliki broj znanstvenih novaka,
radnika koji sebi mogu priuštiti kredite za stanove bez obzira na puno povoljniju cijenu kvadratnog metra od tržišne cijene i subvencioniranu kamatnu stopu. Kako ne bi 208 stanova ostalo praznih nakon što nam se javilo 21 znanstveni novak, od njih samo 7 se javilo za sklapanje ugovora, znači 201 stan nam je ostao. Da to ne bi bilo prazno, mi smo napravili odluku koju smo predložili na Gradsku skupštinu i gdje smo naveli kriterije za kupnju. Tako fokus ostaje i dalje na mladim ljudima, a najviše bodova dobivaju oni visoko obrazovani, kako model zagrebačke stanogradnje to i predviđa. Dan nakon što je usvojen plan podjele Zagrebačkog holdinga s formiranjem novih tvrtki ZET i Zagrebački velesajam, iz Gradskog ureda za gospodarstvo poručuju da se i ZET i Zagrebački velesajam izdvajaju iz Zagrebačkog holdinga sa svojom cjelokupnom imovinom koja je u funkciji tih djelatnosti. I sa onim obvezama i potraživanjima i kreditnim obvezama koji se tiču direktno njih. Da svi radnici prelaze naravno sa izdvajanjem tvrtke, da sve ostaje kao prije osim vlasničke strukture. Tako ZET i Velesajam prelaze u direktno vlasništvo Grada Zagreba, pa se kreće s potpunom transformacijom prostora Velesajma, dok će se ZET i dalje modernizirati uz korištenje sredstava iz Europske unije. Uz ugovor koji smo sklopili još prošle godine u skladu sa europskim smjernicama, sa europskim direktivama, gdje točno mjerimo i kvalitetu usluge javnog gradskog prijevoza i sve one druge komponente koje ta direktiva nalaže. Znači, to nam je bitno da imamo ZET izdvojen, da ga možemo tako pratiti, a što se tiče Zagrebačkog velesajma, o tome je gradonačelnik govorio prije, ne danas, ali dosta puta spomenuo i dosta puta nas pozvao dokle smo sa time stigli. To je transformacija prostora velesajma, znači jedan dio velesajma bi otprilike jedna trećina ili nešto manje ostalo bi za sajamske djelatnosti, onoliko koliko se za to može iskoristiti, a preostale dvije trećine ili nešto više od toga bi bilo pretvoreno ja bih rekla komercijalno znanstveno-istraživački prostor. Znači kombinacija svih tih sadržaja u što ulazi i naš tehnološki park i neke druge institucije, otvoreno za građane sa javnom površinom, sa šetnicama, bez ograde. Time će se paviljoni koji nisu u funkciji prenamijeniti, a oni dotrajali srušiti kako bi se prostor Velesajma integrirao s Novim Zagrebom kao jednom cjelinom poslovno-istraživačke infrastrukture. Bilo je ovo sve u današnjem izdanju emisije Pravo pitanje. Budite s nama i sljedeći ponedjeljak u istom terminu, a sva pitanja, prijedloge i teme možete nam slati putem naše e-mail adrese pravopitanje@mreza.tv. Srdačan pozdrav!